Zbog nemogućnosti održavanja klasičnog županijskog kroks natjecanja, Školski sportski savez Istarske županije pokrenuo je prvu osnovnoškolsku virtualnu kros ligu. Istarski učenici nižih razreda osnovne škole do sada su odradili 3 kola, od ukupno 5 virtualne kros lige. Krenuli su 7. studenog prošle godine, trčali su svaki tjedan kolo lige, pojedinačno, svi u vrijeme kada su mogli i na mjestima koja su izabrali. Važno je bilo da se aktivnost održi unutar datuma predviđenih za svako kolo. Slali su rezultate putem GPS zapisa organizatoru lige i tako se družili virtualno. Ovisno o uzrasnoj dobi, pripremljene su različite duljine staza. Učenice i učenici drugih razreda trčali su 600 metara, trećih razreda 700 metara te četvrtih razreda 800 metara. Prva osnovnoškolska virtualna kros liga okupila je 225 učenika od 2. do 4. razreda iz svih krajeva Istre. Na kraju lige sve učenike dočekale su majice, a najuspješnije medalje. Prva 3 kola kod nižih razreda osnovnih škola održali smo odlično, možemo reći sa odličnim rezultatima i zapisima koji su učenici slali Županijskom školskom sportskom savezu. Unatoč strahu početnom koji smo imali kao Školski sportski savez kako će sve ovo proći, možemo sada nakon 3. kola kod nižih razreda i 4. kola kod viših razreda i srednjih škola staviti ocjenu vrlo dobar. Zapisi su dolazili redovno, učenici su se odazvali i to je pokazatelj da smo donekle uspjeli. Uspjeli smo u dvije komponente. To je prva komponenta odaziv učenika, što je negdje oko 1100 učenika, i druga komponenta što su učenici vrlo uspješno savladali i tehnologiju slanja GPS rezultata. Moramo još naglasiti da kod ovog projekta moram pohvaliti mentore koji su sudjelovali u ovom projektu, a naročito mentore u školama gdje učenici nisu imali mogućnost slanja GPS rezultata, skromnih materijalnih uvjeta, bez mobitela i ne znam pametnih satova, ona su kao danas u ovoj školi Buja organizirali trčanje i prikupljali rezultate i slali Županijskom školskom sportskom savezu. U osnovnoj školi Mate Balota u Bujama održano je 4. kolo. U našoj školi djeluje Školsko sportsko društvo Polet, okuplja djevojčice i dječake od 2. do 4. razreda i od 5. do 8. razreda. Pošto ne možemo dosta aktivnosti raditi, trenutno trčimo, smo se uključili u virtualnu cross ligu. Djeca mlađe školske dobi od 2. do 4. razreda trče uz pomoć mene koji sam učitelj tjelesne i zdravstvene kulture i uz pomoć učiteljica jednom tjedno. Odlučili smo se na taj čin kako bi olakšali djeci i roditeljima, dok se učenici od 5. do 8. razreda trče sami doma. I pripreme su uglavnom svako za sebe i to je to. Uglavnom dobra je suradnja sa roditeljima i pogotovo sa učiteljicama od 2. do 4. koji su prihvatili tu ideju. Škola je organizirala zajedničko stvarno trčanje u krugu škole za učenice i učenike nižih razreda. Učenici i učenice trčali su u manjim skupinama po razrednim odjeljenjima, pritom se držeći epidemioloških mjera. Ova škola ima i prvoplasirane u ukupnom poretku i to Emu Grbac, učenicu 2. razreda, koja je 600 metara pretrčala za 8 minuta i 20 sekundi, te Dina Turčića, učenika 4. razreda, koji je 800 metara pretrčao ukupno za 10 minuta i 49 sekundi. Pa trenirala sam jučer jako puno krugova, mislim da sam 10 ili negdje 15 krugova. I još sam na treningu isto jako puno trenirala. Samo 6 krugova i to napravili. I treniram tenis. I nisam jela ništa nezdravo. Ostali prvoplasirani u ukupnom poretku nakon 3 kola su kod djevojčica Leni Miljanović, učenica 3. razreda iz osnovne škole Tar Vabriga, koja je na 700 metara imala ukupno vrijeme 10.26 minuta, te Lea Vranić u konkurenciji 4. razreda iz osnovne škole Jure Dobrile, koja je na 800 metara ostvarila ukupno vrijeme 11.27. U konkurenciji dečaka David Ivanišević, učenik osnovne škole Jure Dobrile Rovinj, najbrži je bio u kategoriji 2. razreda na 600 metara s vremenom 7.03. U konkurenciji 3. razreda vodi David Košeto iz osnovne škole Tar Vabriga, koji je 700 metara pretrčao za ukupno 8.18. U Bujama je trčalo više od 30 učenika i učenica. Prvi je startao 2. A, a za njim i 2. B razred.
600 metara najbrži kod dječaka bio Erik Jugovac sa vremenom 2.38. Trenirao sam nogomet, još treniram i sretan sam sa pet ovih kola i lijepa je. Je bilo teško danas? Da. Kod djevojčica najbrže je bila Ema Grbac sa vremenom 2.35. Bilo je dosta napeto jer u zadnjem krugu sam baš dala sve od sebe i trbuh me počeo to jako bojeti i pa ne znam što bi rekla. Treći razred i trčali su 700 metara. Najbrži je bio kod dječaka Samuel Maglica u vremenu 3 minute 10 sekundi, a kod djevojčica pobjedila je Iva Činić s vremenom 4 minuta i 19 sekundi. Utrka je bila teška, naporna i borio sam se. Jesi se pripremio za ovu utrku nešto posebno ili nisi? Da, na početak sam se zagrijavao i onda sam bio spreman za utrku. Pa bilo je dosta teško zato što su dečki puno jači, imaju više snage od cura i bilo je jako teško. Se baviš još kojim sportom? Da, bavim se tenisom. Kako ti ide? Jako dobro. Super, sve najbolje. Hvala. Četvrti razredi bili su najbrojniji. Trčali su 800 metara. Najbrži dječak je bio René Gombar u vremenu 3.48, a najbrža djevojčica Sofija Civitan u vremenu 4 minute i 12 sekundi. Teško, svaki dan sam išao van, vozio bicikl sve da bi došao prvi. Nisam se nadao da ću doći prvi, ali sve je moguće kad se hoće. Sa mojim prijateljicama Matijom i Aurorom. Nisam očekivala da ću doći prije, ali došla sam. I jako je lijepo biti prvi. Evo, moj razred je najbrojniji, 15 od 18 učenika je sudjelovalo u krosu. Djeci nedostaje, pogotovo u ovo vrijeme pandemije, kada nemaju treninge i lišeni su zapravo sporta, ovo im je jako dobro došlo i zbog toga je tako velik odaziv. I super, oni su jako natjecateljski raspoloženi, tako da ovo im je baš dobro došlo. Nakon buja preostalo je još jedno kolo za učenike osnovnih i srednjih škola, nakon čega će se utvrditi konačan poredak.